Vidite vi, ljudi moji, što vam je cijena domoljublje. Nekad se govorilo rodoljublje, onda je gospodin Franjo, drug Franjo, general JNA, počeo izmišljati koje kakve hrvatske izraze. Dakle, što vam je rodoljublje ili domoljublje? Je li vam domoljublje kad s prezirom odmahnete rukom jer je stoji nešto divljaka, nasilnika u Grčkoj uhapšeno? Ili ste domoljub i rodoljub ako to podržavate? Dakle, podržavate nasilje najgore vrste. Naš premijer ide u Grčku, tamo je slučajno i nekakav samit nekakvih premijera, ovo ono, pa će razgovarati o sudbini naših građana. Dakle, to je njegov posao. Posao ministra vanjskih poslova je da pokuša učiniti sve da naši, ti koji su uhapšeni, dobiju normalan tretman, da ih se ne maltretira u zatvorima i tako dalje. Dakle, da imaju normalne uvjete zakonske kao i u svakoj drugoj zemlji. Ali ja i dalje ponavljam, riječ je o ološu i šljamu. Riječ je o nasilnicima, huliganima. Riječ je o njihovim roditeljima koji ih nisu odgojili i koji pokušavaju nas ucijeniti na način da sam ja sad Srbin, Jugoslaven i ne znam šta sve ne, samo zato što kažem da mi se od njih povraća. Dame i gospodo, potpuno je jasna jedna stvar. Da, nogometni klubovi hrvatski su katastrofa. Evo, gledao sam juče, natjerao me moj prijatelj, ja ne volim nogomet, svi to znate, Ajduk. Izgubio je 3-0, ovo, ono, lijevo, desno. Dakle, meni je potpuno nebitna sudbina nogometnog kluba Ajduka, koji je privatni nogometni klub, zarađuje na transferima. Kaže Ajduk ove godine najskuplji u povijesti, a Grci su ga pregazili, napravili od njega papir. Isto važi za Dinamo. Dinamo će igrati Eli protiv Ajeka i tako dalje, izgubili su već u Zagrebu. Što mene brige za nogometni klub Dinamo, čiji su vlasnici dvojica braće, kriminalci, pravomoćno osuđeni, koji su pobjegli u susjednu zemlju od pravosuđa i sad bi se ja trebao sekirati. Je li UEFA rekla, moli vas lijepo, da navijači ne smiju biti u Grčkoj? Šta su napravili? Odjenuli se u crne uniforme, stavili si maskice, stavili si bedževe, istraživali su jeli preko Googla gdje koje ulice, ovo ono lijevo desno, sukobili se sa navijačima AEK-a, navodno su i neki Grci im u tome pomagali, sve pet, ali to je ološ, šljam, to je smrad, to je nula. To nisu ljudi koji negdje rade, jer da netko radi negdje, taj bi se bojao za svoje radno mjesto. Taj ne bi išao u Grčku praviti nerede, praviti užase i ajde, još bi dobro i prošli, jeli, malo bi porazbijali, malo bi popalili, malo bi ovo, malo bi ono, da nisu ubili grčkog navijača. I sad meni, ja gledam, ljudi nisu normalni. Dakle, dame i gospodo, vjerujte mi, 30% ljudi u Hrvatskoj nije normalno. Jer svako ko podržava takvo ponašanje, svako ko misli da je to normalno, svako ko brani divljake, nasilnike i njihove roditelje, tu smećat. Što niste svoju djecu odgojili da se školuju, da završe 3 fakulteta, da čitaju knjige i tako dalje, nego ste ih pustili, što nisi? Pa ja da sam roditelj, pa makar mi sin imao 20 godina, pitao bi ga, a gdje ti ideš? Otkud ti pare da ideš u Grčku? Radiš li negdje? Školuješ li se negdje? Dakle, strava i užas. Ponavljam još jedno, naravno da je posao našeg premijera da pokuša napraviti sve. Rekao sam već, grčka vlada ima pravo odlučiti što će biti sa navijačima, Bad Blue Boysima, navodno navijačima, zapravo smećarima, to ću još 100 puta reći u ovom videu. Grčka vlada će odlučiti da li će ih šutnuti nogom u dupe i poslati u Hrvatsku u zatvor, ili će ih namjerno zadržati u Grčku. Kaže, plače moj sin. Naravno da plače, jer on je divljak, nasilnik, navikao je da mu ližu jeli u Hrvatskoj, da je on glasač ovog, onoga, lijevoga, desnoga, a u Grčkoj u zatvoru su likovi koji su tetovirani, koji će ti razbiti njonju zbog krivog pogleda. Ali si to zaslužio, smeće jedno ološu i šljam. Što si tražio u Grčkoj? Zašto si ubio navijača?
Zašto uporno nekakvi ti podkapacitirani likovi se meni javljaju u inbox ovo ono, pa me uvjeravaju da oni znaju tko je ubio grčkog navijača. Kako ti to znaš ako ne zna grčka policija? Istražuju, gledaju mobitele, DNA analize. Tko zna što će se pokazati? Ja uopće ne likujem. Meni je potpuno svejedno. Ja likujem nad uspjehom naše djece i tisuću put sam rekao, imamo svjetske prvake u matematici, fizici, robotici. Nad njihovim uspjehom likujem i suza mi kane kad je netko uspio. A ovo je ološ, ovo je šljam, ovo je smrad. Naši političari podkapacitirani, bez dana radnog staža sa vilama i bazenima, podilaze najgorem ološu i šljamu. Podilaze im zato što ako ološ i šljam završi u Grčkoj, oni neće imati glasačku mašinu, pa neće moći dijeliti stanove, neće moći otimati, pretvarati poljoprivredna zemljišta u građevinska, neće moći ništa. A što će onda, na primjer, naš predsjednik države, prijatelj Vladimira Vladimirovića, Miće, Ace i Viktora, što će on raditi u životu, a nikad u životu nije radio? I što će raditi svi ti predsjednici, premijeri i tako dalje, koji nemaju ni dana radnog staža? Dame i gospodo, pitaju me i to. Tko si ti, što si ti? Pa gospodo, Google, pa provjerite. Ja sam u realnom sektoru napravio čudesne rezultate, a za nagradu dobio to da ne radim nigdje 16 godina. A oni su za nagradu, za svoj nerad, dobili to da ne moraju raditi ništa nego žderati, piti, imati 25.000 kuna mjesečno i još maltretirati učitelje po školama jer njihovoj djeci smrdonogoj, ograničenoj, nisu dali pet nego četiri. Zamisli tragedije. Dame i gospodo, da vam kažem, ja sam uvijek u svakoj školi imao sve petice. Zašto? Pa zato što sam naprosto talentiran, sposoban, pametan i tako dalje. Što sam dokazao činjenicom da imam mega uspješne kanale i stranice i pozivam vas na jesen, gledajte Mučačo kanal, gledajte moju političko, društveno, sociološku emisiju. Iznenadit ćete se jer ćete vidjeti kako pravi novinar, a ja to više nisam jer su me prije 16 godina istarali iz struke, kako pravi novinar postavlja pitanje. I znam unaprijed da naš premijer i naš predsjednik, iako ću ih zvati, zvaću ih u svoju emisiju, oni neće doći. Jer ne mogu oni doći pa da je Gordan Stojić kaže, čuj kume, a zašto ti nikad u životu nisi radio u realnom sektoru? Zašto si se stalno oslanjao na svog djedu partizana, na svoga tatku komunistu i zašto već četvrtu generaciju svoje djece učiš da budu političari i da i dalje ne radite svi skupa i da i dalje živite na našoj grbači? Ne može biti. Mi moramo uvesti kapitalizam. Mi moramo imati ljude koji rade, koji su talentirani, koji su sposobni, koji vuku lokomotivu. A to što će neki smradovi neopranih nogu završiti u Grčkoj, to što imamo igre čak i bez kruha, to samo dokazuje koliko je podkapacitiran hrvatski narod. Dakle, Hrvatska je zaista zemlja bijede, jadi, intelektualno. Najgore je kad imaš intelektualni jad, kad imaš crninu u glavi, kad nisi sposoban ni za šta. Jer kad si sposoban, onda razmišljaš, onda ideš na prosvjede, onda te hapse po deložacijama kao mene. Danas sam sreo jednog u Puli, živozidaša, kaže ti si bio glavni. Jesam, bio sam glavni i nije me bilo strah specijalne policije, premijera i predsjednika. A ja kažem, taj premijer i predsjednik, da je prava i pravde i da je ovaj narod kapacitiran, onda bi taj predsjednik i premijer za ono što su nam 10 godina napravili, recesije, krize, tjeranja ljudi i tako dalje, ta bi dvojica završili potpuno legalno na sudu i bili osuđeni za ono što su nam napravili. Jer što su napravili od Hrvatske? Od Hrvatske su napravili septičku jamu zla.